Četvrto sretno uplatno mjesto u novom serijalu posvećenom petom vanrednom kolu TV Binga izvučeno je u Sarajevo. Radi se o prodajnom mjestu Lutrije Bosne i Hercegovine u ulici Ložionička. Nagradni fond iznosio je 16.000 konvertibilnih maraka, a sreću ovo mjesto donijela je Nermina Kuminlija, koja je osvojila glavni dobitak od 1000 konvertibilnih maraka. Pogotovo još jedna stavka što je ovo, kaže, uplatno mjesto broj 13. Svi kažu 13, nesetan broj, meni nije. A eto, još 250 je sugrađana, eto, nije ni njima. Tako je uplatno mjesto broj 13 donijelo sreću gospođi Nermini, koja je redovan igrač TV Binga. Do sada je imala dobitaka, ali ova joj je najveći. Iznenađenje, izuzetno, kaže, lijepo, kaže, mimo svega, dobitak i igra i zabava, a iznenađenje to novčani dobitak koji dobro dođe svakome. Bez obzira na uslove današnjeg života, svakome dobro dođe. U protekloj sedmici na ovom mjestu kupljeno je 245 žutih listića za peto vanredno kolo TV Binga. Vlasnici tih listića dijelili su između sebe nagradni fond od 15.000 konvertibilnih maraka, što znači da je vlasniku svakog listića pripalo 61,20 konvertibilnih maraka. Gospođa Nermina sa nestrpljenjem čeka novogodišnji TV Bingo. Čekamo sad novogodišnje oko emisiju, pa možda i tu nešto bude, ko zna. Dok čekamo novogodišnji TV Bingo, izvučemo i peto pretposljednje sretno uplatno mjesto u ovom serijalu, čiji je nagradni fond 21.000 konvertibilnih maraka. Kupite na vrijeme svoje žute bingo listiće, jer sreća ide od grada do grada.